Hrvatska glazbena unija i ove godine organizirala proslavu Svjetskog dana glazbe koji je obilježen u brojnim gradovima u kojima je nastupilo preko 300 glazbenika. Pula se i ove godine priključila Svjetskom danu glazbe koji se tradicionalno obilježava prvog dana ljeta u vrijeme najdužeg dana i najkraće noći. Za ovogodišnju prigodu pripremili smo 7 lokacija, 7 glazbenih skupina. Biće tu nešto ovoga i jedna zanimljivost na Svetoj stijeni na Veruleli, gdje ćemo imati zvučnu kupku. I ovoga, nadamo se da će se ljudima dopasti ovoga, ovaj novi koncept proslave. Želja organizatora bila je da se glazbenici što više približe građanima, a kako bi se to ostvarilo, u Puli su danas nastupili Ad Libitum, Zoran Karlić i Noel Šuran, Majer, Osvald, Goran Tomić trio i Srđan Kuzmanović trio. Glazba je život, glazba je ljubav, glazba je sve najbolje. Evo, recite, kad je riječ o vašem repertoaru, što je sve na njemu? Pa gledajte, mi smo, što kaže ovaj moj prijatelj jedan iz Zagreba, kaže od Baha do Sevdaha. Takav nam je repertoar. Ima filmske glazbe, ima gypsy jazza dosta, ima tanga, ima čardaša, ima svega. Noel Šuran i Zoran Karlić izveli su mantinjadu i balune na sopelama. Danas smo zamislili predstaviti prvu tradiciju, dakle dvoglasnih tjesnih intervala i vokalne oblike, taranjkanje, na primjer kanat, i prezentirat ćemo tradicijska glazbala koja pripadaju tom stilu. Sopele, mijehe, svirale, dvojnice, šurle itd. A sada nastavljamo po različitim punktovima svirat na različitim glazbalima poput miha, šurla, volarica, dvojnica. Dakle, da predstavimo cijelo jedno bogatstvo istarske tradicijske glazbe. Proslava Svjetskog dana glazbe uvela je Hrvatsku u svjetski lanac država koje na sličan način sviraju, pjevaju, slušaju i žive glazbu, te je i u nas postala tradicionalna cjelodnevna manifestacija koja naglašava važnost glazbe u svakodnevnom životu. Ideja obilježavanja važnosti glazbe krenula je 1976. godine u Francuskoj, gdje je američki glazbenik Joel Cohen predložio cjelodnevno uživanje u glazbi tijekom prvog dana solsticija.